Ovo je sad highlight Hondinog predstavljanja u odnosu na prošlu godinu gdje je bila Africa Twin, baš nabuđena Adventure Sport i Transalp sa svim koferima. Ove godine im je Focus X-ADV. Svi će reći ok, gdje je Afrika, gdje je šta, ali ovo je motor, brate, koji ja znam da prodaju pod, ne znam, 20-30 godišnje samo u pazaru. Tako da popularan je motor, svi ga vole, svi ga žele, meni je lijep, ali po mom mišljenju ne opravdava cenu 14.000 eura. Bukvalno pričao sam s nekim ljudima koji su ranije radili u Hondi i recimo bukvalno ovo ti je nabuđeni Honda NC, a recimo Honda NC ti košta 8.000 eura, a ovaj motor ok, jeste atraktivan, jeste drugačiji, ali 14.000, mislim jesu ni svašta lijepo tu Honda, to je kvalitet, to je lijepo urađeno, pazi kako je to sve urađeno kako treba, kvalitetno i na mestu, ali 14.000 eura ti možeš da kupiš Multistradu V2.